Nismo svjesni šta smo napravile, stvarno nema riječi uopće kojima bi to mogle opisati. Mislim da ćemo tek biti svjesni kad se vratimo doma i kad ovo sve završi, jer za sad je ovo stvarno sve prenestvarno, jer mislim da smo to zaslužile, jedine smo vjerovale u sebe i evo, trud, rad, godinama što smo radili se stvarno isplatio. Ode iskreno ludnica, evo sad se selimo u drugi grad. Mislim da niko nije očekivao da ćemo se mi zadržati do 20. do kraja natjecanja tu. Sretna i ponosna na sve cure, mislim da smo svima pokazali da znamo igrati rukomet, da u Hrvatskoj postoji ženski rukomet i eto, evo, ne znam šta. Držite nam fige i sad u polufinalu sa Francuskom.